Vidimo da ta povezanost političkog utjecaja na ekonomske odluke, tko će dobiti koncesiju, tko će dobiti priliku investirati, koliko će to biti stabilno, tko će dobiti informaciju o tome da će na tržištu se nešto dogoditi, da je sve to vezano za politiku. I time je u stvari prvo u nejednaki položaj se stavljaju svi poslovni ljudi, odnosno poduzetnici, jer jedni su privilegirani opet, a drugi nisu. A drugo, to je izvor klijentelizma i korupcije. Jer političari od toga imaju konkretnu korist, da daju sve te privilegije. Imaju korist i to je jedan model gdje nije to specifično za Hrvatsku. Gdje god imamo golemu državu koja se miješa, ona nužno se mora baviti pravosuđe. Ne mogu građani sami provoditi zakone i pravdu. Međutim, to loše radi. Znači, ono što nužno treba raditi da sudovi brzo i efikasno donose ispravne odluke, pravedne odluke, tu država kasni i vlada veliki nered i ljudi su sa pravom nezadovoljni, sa pravosuđem, sa radom sudova. A s druge strane, ono što nužno ne treba država raditi, miješanje u tržišne odnose i slično, i imati golem broj poduzeća, nije potrebno, ja stalno ponavljam, nije Čokolino strateški proizvod, ne znam šta radi država sa svojim udjelom u Podravci. Znači, to su stvari koje danas se opravdavaju na razne načine. Nažalost, mislim da je samo pitanje moći i želje da se kadrovira, a ne da načelno država mora voditi sva ta poduzeća. U Hrvatskoj je udio države, vlasništva u tvrtkama koje u gospodarstvu Hrvatske je veći od 50%. Ukupan BDP je oko 50%. Je oko 50%. Dakle, previše. Jedan jako visoki postotak vlasništva države koja nama de facto tvrde da država, ovi ljudi koji upravljaju Hrvatskom, koji mi svaki dan gledamo kako donose odluke, da oni mogu bolje upravljati tim firmama nego što može jedan privatni vlasnik firme koji razmišlja o njoj i poznaje. Evo, to je cijeli taj problem. Dakle, ja smatram da privatizacija nije prljava riječ. Često, nažalost, kod nas opet zbog političkih dogovora i raznih interesa te privatizacije nisu završile na najbolji način, ali neke tvrtke jesu uspješno privatizirane. Trebamo gledati racionalno kako, što zapravo vodi prema blagostanju. To empirijski je bez sumnje ekonomska sloboda i tržišni model ekonomije. Odnosno, uvjeti na tržištu određuju poslovanje. Određuju i stvarati dodatnu vrijednost. Država ne stvara dodatne vrijednosti. Ona uzima i raspodjeljuje kako želi. Dakle, kako paše onima kako na vlasti. Dakle, ovo su velike teme od progresivnog oporezivanja, gdje sam načelno protiv. Zašto netko koji, ne znam, zarađuje preko 10.000 kuna već plaća 36% poreza na tu zaradu. Mi nismo tako bogata zemlja da možemo primijeniti porezni model kao oni koji nisu imali ni socijalizam ni komunizam i žive desetljećima u blagostanju. Mi moramo biti svjesni da postoji kontekst konkurencije, znači mi smo u konkurenciji sa mnogim drugima i ako ne smanjimo troškove i za poslodavce i za poreze na dohodak, ako ne smanjimo i činimo Hrvatsku konkurentnijom u tom smislu, mi ćemo gubiti utrku i kapital će ne slučajno ići u druge zemlje. I moramo početi komunicirati to ljudima. Ljudi žele da njihovi unuci ovdje ostanu, njihova djeca da ostanu ovdje, ali moraju razumjeti da Hrvatska ne može biti iznimka i prkositi ekonomskoj logici i uspjeti. Moramo prihvatiti ono što je donijelo rezultate, a to nije socijalizam, to nije velika država. To i naši ljudi na kraju krajeva su otišli tamo gdje su mogli ostvariti nešto za sebe i obitelj. Moji roditelji nisu otišli u komunističke ili socijalističke zemlje, nego su otišli u Kanadu, onda u Ameriku. Tako i mnogi Hrvati, do Australije i slično. Dakle, ljudi po naravi žele raditi i biti nagrađeni za ono što rade. Hrvatska nije još u punoj mjeri takva zemlja. Mi smo za neke, ovaj model možda funkcionira, često kažem,
članovi SDP-a i HDZ-a nisu oni koji odlaze iz Hrvatske, oni su ovdje osigurani, nego oni koji zapravo nisu umreženi. To je glavna podjela. Čak bih rekao da je to više određuje našu stvarnost nego lijevo-desno. Puno se čuje u javnosti što je lijevo-desno, što su ovi i oni. Glavna podjela po meni je između onih koji su jako umreženi i dobro žive, bez puno truda. Na temelju politike. I oni koji nisu, i ostali. I ovaj ostatak je puno veći. Puno veći, međutim nije dovoljno glasan tu izborni model i razne mehanizme sprječavaju promjene. Mislim, ja ne bih rekao da nije samo dovoljno glasan, već ovaj veliki dio ljudi koji nisu umreženi, njih se doista ušutkava i sprečava govoriti i potiče ih se da odlaze. I to je taj fenomen odlazaka. Mi praktički nismo vidjeli u ove zadnje 4 godine, mi nismo čuli niti jedan ozbiljni poziv ljudima da se vrate i konkretno što će se za njih napraviti. To je meni nevjerojatno. Ono što, na primjer, u drugim državama čujemo, da se jasno govori vratite se, osigurat ćemo vam ovo i ovo, vi ste nam potrebni u našoj zemlji. U Hrvatskoj mi to ne čujemo. Mi od gospodina Plenkovića tu poruku nismo čuli.